Drage ljubiteljice i ljubitelji životinja, dobrodošli u novu godinu. Nadam se da ste svi imali jako dobru proteklu godinu, a da će vam sljedeća biti još i bolja. Dakle, ja i Cezar želimo tebi, tvojoj obitelji i tvojim kućnim ljubimcima sretne Bojdane i sretnu novu godinu. Nadam se da ćete ove Bojdane provesti uz one koje najviše volite, u sreći i blagostanju. Također se nadam da ćete u vašim mislima naći ljubav za one naše najvjernije pratitelje, odnosno kućne ljubimce. Mnogi su napušteni, nemaju dom, te žive u strahu od petarda i vatrometa. Molim vas sve, ako ste ljubitelji životinja, nemojte kupovati petarde i rakete. Rađe kupite neku posebnu posjeticu za psa ili mačku, te nahranite one koji nemaju dom, pa makar ptičice vani koje zbog hladnoće teže pronalaze hranu. Također želio bih se zahvaliti svim pretplatnicima kanala Kućni Ljubimci TV, a svi vi koji gledate ovaj video, a niste se pretplatili, pozivam vas da se pretplatite i da krenete sa mnom i s Cezarom na nevjerojatno putovanje u svijet ljubitelja životinja koji žele učiniti svoje kućne ljubimce zdravijima i sretnijima, jer to je cilj ovog kanala. Drage ljubiteljice i ljubitelji životinja, sve vas u novoj godini očekuje mnoštvo zabavnih, korisnih i zanimljivih videa koji će vam se zasigurno svidjeti. Pozivam vas sve da ostanete i dalje sa mnom i s Cezarom, također komentirajte, lajkajte i dijelite objave kako bi nas bilo još više u budućnosti. Ja i Cezar želimo vam svima diljem svijeta sretne Bojdane i sretnu novu godinu. I zapamtite, sačuvajmo naše kućne ljubimce zdravima i veselima. Lijep pozdrav!